Dan svima, znači danas još uvijek jugozapadna situacija, znači jugozapadni vjetrovi po visini, u nizini to će se uglavnom vidjeti kao jugoistočni i južni vjetrovi. Zapravo svi su modeli, bilo će složen da će danas to biti oko 5 metara ujednačeno tijekom cijelog dana. Malo bi moglo oslabiti sredinom dana, možda za metar ili dva. Dobre, ajde, nije bitno. Sve je to više manje isto, znači.
E, noge preko glave, joj. Baby, I'm not talking. Nasadilo sve živo. Bilno, bilno ti je. Hrvatska velika. Stara Panja i Škega.